Jedno od obilježja po kojim je Crna Gora prepoznata u svijetu zasigurno su njene prirodne osobenosti, što nam govori da one predstavljaju i neiscrpni resurs u sve razgranitijim mogućnostima naše turističke ponude. Blizine i proživanje raznovrsnih prirodnih ambijenata na prostoru naše države, kao i njihova biološka i geološka raznovrsnost, jesu potencijal koji traži posebnu odgovornost, jer su greške koje se naprave prema prirodnom ambijentu greške koje se uglavnom ne ispravljaju. U tom kontekstu obavezuje nas i naša tradicija, jer nam upravo primjer Biogradske gore pokazuje da je visoka svijest o prirodnom okruženju bila prisutna i kod naših predaka, i to u onim vremenima kada je odnos između čovjeka i prirode još uvijek počivao na predindustrijskom skladu. Odluka knjaza Nikole da davne 1878. godine područje Biogradske gore stavi pod zaštitu, što je bio prvi zvanični čin zaštite prirodnog ambijenta u Evropi, istorijski je podatak koji se može čitati kao anticipacija koncepta Crne Gore kao ekološke države. U svakom slučaju, to što je u to vrijeme i na taj način definisan status knjaževog zabrana, kako je narod zvao prostor zaštićen od strane crnogorskog vladara, jeste svojevrsno sociokulturološko dostignuće na koje možemo biti ponosni. Sve to predstavlja jedan zadati okvir za budući razvoj i planiranje našeg privrednog razvoja, u kom se mora naći najoptimalniji balans između zahtjeva novog vremena i čovjekovog osjećanja pripadnosti prirodi. Višegodišnja aktuelnost ekoloških pitanja u savremenoj globalnoj vrijednosti i stvarnosti pokrenula je brojne aktivnosti koje su cjelokupnu svjetsku zajednicu obavezale na iznalaženje konkretnih rješenja za sve uočljivije ekološke probleme. Danas smo više nego ikada svjesni da ubrzani progres čovjeka može otuđiti od prirode, ali isto tako moramo znati da nam nauka i tehnologija mogu ponuditi nove i efikasnije mogućnosti za njeno očuvanje i zaštitu. Na kraju to nam pokazuju i primjeri nekih razvijenih država, kakve su Kanada i nordijske zemlje. Ipak, za ostvarenje takvih modela prevashodno je neophodna svijest kako cijelog društva, tako i svakog njegovog pojedinca. Doprinos podizanju te svijesti daje i ovaj skup koji će nas, između ostalog, podsjetiti na 140 godina brige, ali i borbe za očuvanje jednog prirodnog ambijenta koji svojim trajanjem i ljepotom predstavlja kuriozitet u svjetskim razmjerama. Sve to je učinilo da Nacionalni park Biogradska gora 2010. godine bude upisan na tentativnu listu Crne Gore za UNESCO svjetsku baštinu. Trebalo bi se podsjetiti na izjavu o autentičnosti koja je data kao obrazloženje za tu odluku, a u kojoj se kaže da Biogradska gora zajedno sa Bjelasicom predstavlja jedinstven biogeografski i ekološki entitet gdje čistota prirode sa nevjerovatnom raznolikošću vrsta i ekosistema ostaje netaknuta do danas. Također bih podsjetio da je Crnogorska nacionalna komisija za UNESCO, cijeneći biološku raznovrsnost i značaj pojedinih vrsta, ove godine dodatno kandidovala bukove šume Biogradske gore na tentativnu listu kako bi se mogli priključiti multinacionalnoj nominaciji bukovih prašuma i izvornih bukovih šuma Karpata i ostalih regija Europe. Saradnja na ovoj nominaciji već je počela, a u drugoj fazi nominacije će se, pored Crne Gore, priključiti i Švajcarska i Srbija. Vjerujemo da će nakon sprovedene procedure ova aktivnost naići na odobrenje UNESCO-a i da će Nacionalni park Biogradska gora dobiti status na UNESCO listi svjetske baštine kakav i zaslužuje. Prostor o kojem je riječ dio je rezervata biosfere bazen rijeke Tare kao područja u okviru UNESCO programa Čovjek i biosfera. Ovaj status omogućava mu dodatnu zaštitu i valorizaciju
a nas obavezuje na očuvanje i promovisanje ovih jedinstvenih vrijednosti koje smo naslijedili.